Trodnevni nacionalni molitveno-duhovno rekreativni susret sjemeništaraca Hrvatske i Bosne i Hercegovine završen je 7. svibnja u Zadru. Domaćin susreta bilo je Zadarsko sjemenište Zmajević. Sjemenište nije ustanova gdje odmah moraš postati svećenik, već to je zapravo ustanova za odgoj. Najprije kršćanski odgoj mladića, od koje se očekuje da prvo postanu dobri ljudi, a onda ako su kapacitet, ako imaju mogućnosti, ako dobe još odnosno ako se produbi još više njihov poziv, tada se od njih očekuje da idu na bogosloviju i da postanu svećenici. A ako ne, nije problem, ti dalje si tobi neku naobrazbu i sve i možeš studirati nešto drugo. Prati se tvoj odgoj, tvoje napredovanje, kakav si u školi, ali opet isto vremeno i pomažiti se, znači nije sve na tebi, znači imaš pomoć u školi, instrukcije, možeš učiti svirati instrumente, imate zbor, igramo nogomet aktivnosti. U Hrvatskoj BiH trenutno je se ukupno 50 sjemeništaraca i 14 odgojitelja u sedam sjemeništa. Nalaze se na Šalate i Svetom duhu u Zagrebu, u Zadru, Splitu, Sinju, Slavonskom brodu i Travniku ja od malih nogu osjećam duhovni poziv uvijek me to franji što je svećeništvo privlačilo kroz odrastanje nisam toliko razmišljao o tome a onda kad je trebalo donijeti odluku onda kroz molitvu kroz razgovor sa fratrima čitanje svetog pisma i pruža se prilika za jedan susret ministranata u Sjemljištu i kad sam tu došao jednostavno taj red taj jedan sklad života me privukao i evo donio sam odluku iz Božju pomoć, pošao. U se mi družimo kao obitelj i međusebno se podržavamo i to vrlo znači za, za Sjeverništarce. Ipak treba svaki mladić, svaki pojedinac ući u sebe, u svoju nutrinu i tu doživjeti susret sa gospodinom u jednoj nutrini, u jednoj šutnji osluškiva taj Boži glas. A današnje, današnje društvo je puno buke i nemira i te, te radnje, to je teško činit, ali evo, nekima svijetlimo, mi smo kao svjetljonici, nekom to svjetlo smeta, nekom se tome divi i evo, u tom smislu mi jesmo jedno čudo. Pa ja sam iskreno došao u da pronađem sebe i svoj put, tako da evo nekako Sjemnište baš zapravo um, ajmo reći, ta otkočna daska koja tebe odbaci u jednom smjeru. E, mene je privuklo samo služenje Bogu, posvećivanjem tom e, životu svećeničkom, e, potpuno predanje Božoj, Božoj volji i e, održavanju mise da bi druge ljude osrećivao, pomogao ispovjedi, olakšao im dušu, te, te sve druge dužnosti svećenicke, svećenicke, la, koje olakšava svećenik e, svojim, e, svojim župljanima. Vršite Božju volju, to je ono što čovjeku i svakom mladiću donosi mir i radost. Tako da ja svima poručujem da se ne boje, nego da tu Božju volju susretnu, da traže je, a Bog će na svakom ko traži, da će, ko kuca, otvorit će i rasvjetlit će svakome putove. Sjemenište uvijek utječe na nas, pogotovo na mene posebno, mogu reći, već sam četvrta godina, uh, oblikujete kao čovjeka prije svega, ako Bog da od tebe napravi dobrog svećenika. Nitko od nas ne može doći reći ja ću biti, jer tu ti utječe puno faktora. Prvo moraš zadovoljiti ocjene i prvo moraš zadovoljiti preporuke biskupa svoga i poglavara. Zato, zato se zapravo i preporuča da se u sjemenište, da na neki način uh, biskupi i svi upoznaju tebe kao mladića i onda vidi jesi li kapacitet ili nisi da su sjemenište jedna škola molitve i da se tu odgajaju ljudi u e, domoljublju rodoljublju e, i u jednom kršćanskom duhu i da svakako sjemenište prije svega odgaja dobre ljude i kršćane a onda ako će bog dati u nekom segmentu da netko od njih postane svećenik daj bože Trenutno je na Zagrebačkoj šalati 12 sjemeništaraca. Prosjek pohađanja drugih sjemeništa je oko pet kandidata. 2016. na šalati je bilo 56 sjemeništaraca. Na prvom nacionalnom susretu sjemeništaraca u Travniku 2017. u Hrvatskoj BiH bilo je 138 sjemeništaraca. U devet godina, dakle, to je skoro trostruki pad broja sjemeništaraca crkve u Hrvata. U tom kontekstu ovi mladići proročki su znak i dragocjenost koju treba podržati. Ujedno su pokazatelj kako Bog i dalje poziva mlade od najranije dobi. Zaista evo ja im čestitam na tome što su prepoznali poziv kojim je Bog uputio, spremno se odazvali, čestitam i njihovim roditeljima, nije to bilo lako, kada dijete odlazi na na jedan duhovni put da nije samo blagoslov njemu i nama koji ga odgajamo, nego ponajviše i njihovim obiteljima. Općenito u društvu donošenje životnih odluka i zrelost prolongirala se za kasniju životnu dobu. Isus oko sebe okupio na početku 12 oricu, koji su kasnije prešli u 72 dvojicu i kasnije se, dakle, kršćanstvo širilo. Idite po svem svijetu, propovjedajte evanđelje. Mi to upravo činimo i u našim malim zajednicama, hodočašć, hodočasteći po župama, družeći se ovako, dakle, sa ostalim sjemeništima, čisto da se vidi da nas još uvijek ima i naravno molimo gospodara žetve da pošalje radnike u svoju žetvu.